Budući da je Međunarodni dan mira, današnji dan trebate zapisati u svoje kalendare. Mi smo odlučili pozvati ljude koji će vam predstaviti jedan novi projekt Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva i to sve u suradnji sa mladim blogerima. Ne bismo li vam skrenuli pozornost na nešto što nije smiješno? Pa nije smiješno širiti govor mržnje i sad ćemo naučiti što to uopće govor mržnje i jest. S nama su Petra Gahović, blogerica, dobro jutro. I njen Facebook friend od nedavno, s obzirom da surađuju, Goran Vučilović iz Nacionalne zaklade, majstor za suradnju sa svim vanjskim suradnicima. Dobro nam došli. Gorane, krenimo od vas. Zašto je uopće krenula ova kampanja, odnosno zašto ste ju odlučili pokrenuti? Pa, Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva kao provoditelj, nedavno je postala provoditelj norveških fondova i fondova Kraljevine Norveške. Oni su postavili jednu obvezu zapravo svim provoditeljima da kao nekakav nastavak na kampanju Vijeća Europe Ne govoru mržnje nastave sa edukacijom i pokušaju zapravo među mladima proširiti tu, educirati ih što je govor mržnje. Mogli smo to postaviti jednostavno i napraviti kratku edukaciju, međutim željeli smo to možda učiniti nekako dugoročnije, dugotrajnije, pa smo odlučili raspisati javni poziv i napraviti nekakvu svojevrsnu mini kampanju koja bi možda polučila bolji rezultat. Mi kako raspisujemo općenito natječaje i javne pozive, tako smo i ovoga puta to učinili. Javili su nam se mladi blogeri od 18 do 30 godina koji ili pišu blogove ili bi željeli pisati blogove o toj temi. Na kraju cijelog procesa 7 je odabrano i s njima je zapravo krenuo razgovor kako i što učiniti. Pa smo onda na kraju krajeva i pokrenuli tu kampanju. Cijelokupni razgovor je već krenuo od 5. mjeseca, bili su razne, ajmo reći, sastanci gdje smo to dogovarali i danas smo odlučili, eto simbolično, kao što ste ispomenuli, Međunarodni dan mira, pa smo odlučili simbolično početi tu kampanju koja će trajati sljedećih mjeseci. Petra, vi ste čudo. Nemate blog, a blogerica. Ćete biti tek, jel tako, samo za ovu prigodu. Zašto ste se uopće prijavili i kako to? Pa ja sam od uvijek voljela gledati vlogove, videoblogove i uvijek su me nekako inspirirali ljudi koji možda nisu ni najljepši, niti najpametniji, ali jednostavno imaju neku poruku koju žele iznijeti i žele da se ona čuje. Tako da tražila sam nekakvu u stvari temu s kojom ću nešto početi i ovo je bila savršena prilika, nešto kao društveno korisno što bi mogla raditi, tako da evo, uživam. Dobro, kada će vaš blog krenuti, ako nije već? Krenuo je. Danas smo lancirali kampanju i imamo već i web i face, tako da na web stranicama mogu se pročitati naši prvi blogovi i dalje ćemo ih redovito objavljivati. Imaju među ovim odabranim blogerima i neke iskusne blogerice koje su čak napadali zbog njihovog načina pisanja i zaštite tuđih prava. Jeste li onda ravnopravno gledali na one koji to do sada nisu radili? Što je bilo u stvari razlog da baš odaberete Petru ili neke ljude koji tek hoće postati blogeri? Pa zapravo nekako željeli smo imati široki dijapazon, ajmo tako nazvati, od ovih iskusnih do manje iskusnih, pa tako imamo od 18 do 30 godina, raznih profesija, od nekakvog profitnog ljudi koji djeluju i rade u profitnom sektoru, pa do onih koji rade recimo direktno sa djecom u školama ili su studenti, tako da htjeli smo nekako sa više strana probati napasti govor mržnje. Imate li uopće podatke da li djeca razumiju što je to, budući da je kampanja prvenstveno usmjerena na djecu i na mlade, znaju li oni uopće što je govor mržnje? Pa, što vam se čini? On u svakom slučaju postoji. Da li su ga oni svjesni? Rekli bi čak da ne. Zato nam je nekakav primarni cilj kampanje bi bio educirati. M javnost, M djecu, odnosno mlade, probati koliko god je to moguće educirati ih što to je i kako, zapravo što učiniti da se isti spriječi. To je ovako široko možda postavljen cilj, ali ukoliko jedno dijete ili mladu osobu uspijemo potaknuti da nešto učini u svojoj susjedstvu, ajmo tako nazvati, mislim da smo dosta toga napravili. Mnoge stvari u životu nisu smiješne, međutim debeli, čoro, cigo, to baš nije simpatično ni smiješno, ukoliko naravno čovjek koji bi volio da ga se zove čoro, poput nekih trauma iz djetinjstva i slično, ne kaže ok, dobro, sad smo već to prerasli. Mislite da ćete uspjeti dopreti do djece? Pa, nadamo se. Imamo, jedna od naših akcija je da šaljemo dopise svim osnovnim i srednjim školama u kojem ćemo im predložiti 1 sat razrednika u kojima bi oni obrađivali temu govora mržnje. Nakon što oni to naprave, mi smo voljni njima doći i održati nekakvu edukaciju, radionicu u kojima ćemo razgovarati o tome i to još više
potkovati. O čemu pišete u svom prvom blogu, odnosno u prvom dijelu svoga bloga? Prvi dio svačijih blogova je zašto toj osobi nije smiješno i zašto se ta osoba uključila u kampanju. Dalje ćemo nastavljati ovisno o temi, tako dogovarat ćemo se. Jeste li sami imali iskustva sa govorom mržnje nekada u životu, pa je ovo možda jedan način da vratite nešto znanja i nešto lijepih poruka prema svijetu? Ono zašto sam se ja uključila je zato je svako je u jednom trenutku se susreo s govorom mržnje. Svjesno ili nesvjesno, u automobilu, u jednostavnom prometu, bilo da se uključio na Facebooku, u komentarima, o nekoj temi koja mu je važna. Svako ima nešto što mu je važno i što mu je osobno i što je nešto što on ne želi da se dira. Tako da mislim da svatko od nas je stvarno u tome se s tim susreo i da bi trebao poraditi na tome. Jednostavno prije klikanja komentara na enter i reći, pomisliti da li je ovo govor mržnje i jednostavno stati na tome. Gorane, čitajući komentare ispod određenih tekstova, ja uvijek se tako zgrozim, pitaju se, Bože mili, gdje ja živim. Jesi li ljudi svjesni u stvari koliko je internet kao jedna izuzetno otvorena platforma, savršeno mjesto za razvoj govora mržnje, ali pod krinkom skrivenog imena? Naravno, ili čak nekad neskrivenog. Pa mislim, jesu djelomično i ne. Postoji anketa 2012. Vijeća Europe prije nego je krenula u cjelokupnu kampanju, je napravila anketu u kojoj stoji da je 78% ljudi se susrelo zapravo sa govorom mržnje, kao takvog ga je prepoznalo, što je s jedne strane dobro jer znaju što je to, međutim malo njih reagira na to. 40% ljudi je čak osobno bilo napadnuto govorom mržnje, prema tome on svakako postoji. Ja mislim da smo i danas sa ovim izbjegličkom krizom zapravo svjesni koliko je to aktualan problem. Imate li dojam da je toga, baš ako govorimo o ovoj izbjegličkoj krizi, o tome što se sve piše na internetu, na raznim portalima, na Facebooku, na društvenim mrežama, imate li dojam da je više govora mržnje u odnosu na one koji pokušavaju smiriti nekakvu situaciju ili kakav je omjer prema vama? Mislim, ravnopravnost sigurno uvijek postoji, međutim, žalosno je da uopće moramo govoriti o ravnopravnosti u tom kontekstu. Mislim da bi bilo bolje da imamo samo ove pozitivne komentare. Iako, kažem, imigranti su jedni od isto, ajmo reći, najranjivijih skupina zajedno sa LGBT osobama i drugim manjinama, a sve prvenstveno zapravo taj govor mržnje usmjeren zbog njihove različitosti. Tako da mislim da na to moramo ukazati i to probati promijeniti. Kako najjednostavnije doći do vaših blogova? Facebook stranica, web stranica, sad imamo YouTube kanal, imamo Instagram, tako da... Sve, pokrili ste sve. Što onda upišem? www nije smiješno. www nije smiješno HR. Zapamtite to. Pustite selo, neka priča, što god vam govorili, bez obzira koliko godina imate, znajte, kad ćete postati njihov direktor i onda ćete im to sve vratiti. Šalu na stranu, nije smiješno.